Dobar dan svima i dobrodošli na okrugli stol COVID-19 i mentalno zdravlje onkoloških bolesnika u organizaciji udruge Europa Dona. Bolesnici s rakom su među onima koji su pod visokim rizikom oboljevanja od težih oblika bilo kakve infekcije, a posebice virusa SARS-CoV-2, jer je njihov imunološki sustav u većoj ili manjoj mjeri oslabljen rakom i njegovim liječenjem. Većina ljudi koji su se liječili od raka u prošlosti, posebno ako je to bilo prije više godina, vjerojatno će imati normalnu imunološku funkciju, ali je svaka osoba različita. Rak je značajan zdravstveni problem stanovništva Hrvatske. Drugi je najvažniji uzrok smrti odmah iza srčano-žilnih bolesti. Život velikog broja naših sugrađana koji su onkološki bolesnici u protekle 2 godine nije bio nimalo jednostavan. U prvo vrijeme kad nije bilo cjepiva, mnogi od njih nisu bili u mogućnosti družiti se sa svojim obiteljima, odlaziti na redovne terapije, ali i broj preventivnih pregleda se smanjio. Sve to, ponajviše izolacija i neizvjesnost, utjecali su i na njihovo mentalno zdravlje. Zašto je važno mentalno zdravlje, ali i o prevenciji COVID-a te drugih respiratornih virusnih i bakterijskih oboljenja kod onkoloških bolesnika, danas ćemo razgovarati sa docenticom Vesnom Ramljak, voditeljicom Odjela za onkološku patologiju i kliničku citologiju KBC-a Sestre Milosrdnice, ali i članicom Europa Dona Hrvatska. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. S profesoricom Natalijom Dedić-Plavetić, pročelnicom Poliklinike za onkologiju KBC-a Zagreb. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I s Ivonom Poljak, magistrom psihologije s klinike za onkologiju KBC-a Zagreb. Dobar dan i vama. Dobar dan. Docentice Ramljak, krenut ću s vama. Vi ste ovdje i kao stručnjakinja, ali i kao osoba koja je preboljela rak dojke. Možete li nam reći kako ste se vi osjećali kada je započela pandemija, što je vas najviše mučilo? Pa ja kad govorim o tome, u biti ne volim se niti sjetiti svega toga. Jer ono što je bilo je jedna velika nepoznanica i jedan veliki upitnik koji je nama svima stajao nad glavom. Bilo da nad glavama nas kao zdravstvenih djelatnika, jednako tako i pacijenata. Dakle, definitivno smo se našli između Scile i Haribde i tražili smo odgovore svaki dan. Pandemija je došla naglo, saznanja i spoznaje o samoj infekciji su bili minimalni. Tako da jednostavno i mi smo se našli kao zdravstveni djelatnici u neubranom grožđu, a jednako tako i pacijenti koji su bili zapravo očajni. Najveći problem bio je u tome na koji način će oni doći do liječnika, na koji način će se nastaviti njihova terapija, da li su postojali opravdani razlozi da se ta terapija na neki način malo pomakne, što bi to značilo i što je to značilo za pacijente. U konačnici koji je slijed bio cijelog liječenja. Dakle, došlo je do jedne konfuzne situacije gdje ni sami nismo znali kako, nismo bili naučeni. Međutim, s vremenom smo se nekako počeli adaptirati na sve to. Ja moram reći da sam bila jako uznemirena i kao bivša onkološka pacijentica, a i kao osoba koja u biti svakodnevno pruža pomoć onkološkim pacijentima. Ljudi su imali bezbroj pitanja, na neka smo mogli odgovoriti, na neka nismo mogli odgovoriti. Međutim, ono što je meni bilo jako važno da je s vremenom su oni počeli shvaćati kolika je vrijednost i važnost samog cijepljenja. Mi smo našim primjerima u našoj bolnici koja je radila svaki dan, to moram reći, nekako pokušavali pacijentima pokazati da smo mi ti koji ćemo se cijepiti, da smo mi ti koji smo na neki način sigurni kako bi oni mogli doći k nama. Jednako tako, jako smo obraćali pažnju na onkološke pacijente, pogotovo one koji su imali respiratorne bolesti, hemato-onkološke pacijente za koje je dokazano biti da ta infekcija COVID-om je imala puno lošiju prognozu i ti su pacijenti bili posebno vulnerabilna skupina. Dakle, bilo je puno pitanja koja su dolazila svaki dan i svaki dan smo pokušavali to na neki način riješiti. S aspekta udruge, naše udruge Europa Dona, mi smo cijelo vrijeme imali onkološku pomoć, dakle našu psihologicu koja je bila na raspolaganju našim klijenticama. One su imali naravno bezbroj pitanja, organizirali smo Zoom predavanja, pokušavali smo odgovoriti na pitanja koja su bila mnogobrojna i nastojali smo u biti cijelo to vrijeme biti u stalnom kontaktu sa pacijentima. Dakle, pronašao je se način. Nije bilo moguće sastati se uživo, ali ste razgovarali putem Zooma. Naravno, putem Zooma, telefonski. Dakle, ne samo mi kao udruge, nego i centri, psihološki centri na našim klinikama.
bilo da se radi o Rebru ili da se radi o Vinogradskoj bolnici. Dakle, na neki način sam se pokušali ipak da profesionalci najbolje odrade svoj posao. Sami ste spomenuli cjepivo. Koliko vam je bilo to olakšanje kada ste se mogli cijepiti i onda uvjetno rečeno i slobodnije živjeti i koliko značilo pacijentima, s druge strane, kada vi svojim primjerom kažete ja sam se cijepio? Čujte, ja sam čekala cjepivo kao napeta puška. Mislim, mi možemo pričati u niskom startu. Mi možemo pričati o tome za, protiv. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Moj odabir je bio cijepljenje jer sam svakako mislila da ću moći lakše živjeti, da je manja mogućnost da se zarazim. Znam da sam ja svoju onkološku bolest imala prije više od 5 godina. Međutim, u međuvremenu, prije prošlu godinu sam također operirala od karcinoma druge vrste. Tako da meni je u biti cjepivo bilo sigurnost. A druga stvar, nisam željela biti zatočena niti zatvorena. Meni je sloboda kretanja nešto što mi jako puno znači i znala sam da ako imam svoje cijepljenje, ako sam cijepljena, da ipak postoji veća mogućnost da se krećem i da mogu biti u kontaktu sa svojom djecom, što je meni bilo tad najvažnije. Jer ja nemam malu djecu, ja imam odraslu djecu, mi ne živimo zajedno, ali nemogućnost viđanja i susreta sa djecom je meni bilo ono što mi je najteže padalo. I cijepljenje je to omogućilo da možete i putovati i naći se sa... Tako je. Još bi se samo vratila na preventivne preglede koji ste spomenuli, dakle, nemogućnost odlaska. Koliko je to unazadilo nas možda unatrag ova pandemija 2 godine i sami odlasci na preventivne preglede? Pa zasigurno da nas je uneredilo, unazadilo, ali vrijeme će pokazati što se zapravo dogodilo zbog toga što pacijenti nisu odlazili na redovite preventivne preglede. Pa zna se da na nivou Europe nije napravljeno 100 milijuna preventivnih pregleda. Dakle, šta će se iz toga izroditi, to nećemo vidjeti sada i ne možemo o tome sada govoriti. Ali ja predmijevam da će se s vremenom pokazati što se sve dogodilo upravo zbog toga što pacijenti nisu dolazili na vrijeme kako bi se na vrijeme otkrila maligna bolest. Magistra Poljak, vi radite kao psiholog na klinici za onkologiju KBC-a Zagreb. Kako ste pomagali vašim pacijentima? Što je njih najviše mučilo u ove 2 godine? Pa, moram reći da rad psihologa na klinici za onkologiju zapravo uvijek prvenstveno znači rad na suočavanju sa bolesti i zapravo suočavanje sa tjeskobom, anksioznošću, zabrinutošću, strahovima i depresivnim raspoloženjem koje u negdje 50% slučajeva dolazi u samu primarnu bolest. A onda u samu pandemiju tu su bili dodatni strahovi, dodatna zabrinutost oko toga hoće li se zaraziti, kako da se čuvaju. Bio je porast u sigurnosnim ponašanjima, ono što ste zasigurno čitali, o skupljanju hrane i zapravo stvaranja sebi nekakve zone iz koje ljudi onda ne izlaze, što vrlo nepovoljno utječe na raspoloženje, na mentalno zdravlje. Bolesnici su se suočavali sa bezvoljnošću, sa teškoćama da se uopće aktiviraju nekakve aktivnosti. Jer sve ono što su htjeli na neki način je bilo onemogućeno, umanjeno i nisu to više mogli. Dakle, nekakve, ajmo reći, prve preporuke koje se rade kod tjeskobe, kod depresivnosti je aktivirajte se, odite, tražite socijalnu podršku. Socijalna podrška je uvijek važna. Ono što ja vrlo često isto kažem, ne treba svakom onkološkom bolesniku psiholog, ne treba psihološka podrška, ali socijalna podrška uvijek treba i apsolutno svakome. I to je bilo u ove 2 godine vrlo, vrlo smanjeno. Kao što je profesorica Ramljak rekla, zapravo to viđanje s obiteljima je bilo umanjeno, bilo je onemogućeno i ljudi nisu dobivali onu podršku bliskih ljudi koja je jako važna. Je li se možda i s jedne strane dogodio i razdor, primjerice, da je nekad među njihovim bliskim ljudima bio netko tko negira pandemiju, tko negira cijepljenje? Jesu li to bili neki problemi koji su se pojavljivali? Da, takvih je situacija bilo. Bilo je i situacija prezaštićivanja, bilo je situacija da obitelji se ne vide po 6 mjeseci, a bilo je i situacija da netko negira, pa su bolesnici zapravo u visokom strahu nazivali, zapravo tražili podršku što da rade sa osobama koje žive s njima u kućanstvu, a ne poštuju uopće nikakve mjere. I tu su zapravo jedne vrlo kompleksne situacije, jer nije na psihologu da vam kaže ok, onda se iselite ili napravite nešto. Dakle, tako psihološka podrška ne funkcionira. A s druge strane imate osobu koja je visoko uznemirena, boji se za svoje zdravlje, boji se što će biti i osjeća se nesigurno u vlastitom domu. I to su jedne vrlo onako kompleksne situacije za uopće nama
raditi. Upravo sam to htjela pitati, koliko je vama profesionalno sve to skupa bio novi izazov? Apsolutno da, jer to je situacija u kojoj ni mi ništa nismo znali. Niti smo se na to mogli pripremiti, niti smo mogli unaprijed znati što i kako ćemo. Bilo je teškoća i u time da, naravno, uvijek i nekakav osobni stav utječe na to kako ćemo raditi. Ja bih se usudila reći da smo mi, barem koliko je meni poznato na klinici za onkologiju, dosta bili u zajedništvu i nekako imali tu ideju moramo zaštititi svoje bolesnike, da bismo zaštitili njih moramo i paziti na sebe. I to je nekakva ta premisa prema kojoj smo funkcionirali. Nekako mi se čini da smo u tom razdoblju se možda malo više i povezali i djelovali zajedno, što mi se čini kao jako, jako važna spona u radu. Ali da je bilo izazova, bilo je. Da je bilo teško, i to nismo sad još spomenuli, sa hospitaliziranim bolesnicima kojima obitelji nisu mogle dolaziti. Što je prije bilo vrlo uobičajeno, da kad ste hospitalizirani, pogotovo ako je to dugotrajno, čekate, vjerujem da svi znamo i iz vlastitog iskustva, jedva čekate da vam ta obitelj dođe, a sada ona je to u potpunosti dokinuto. Da. Profesorica Dedić-Plavetić kima glavom, dakle, oko ovog zbližavanja. Vi ste specijalist internist s užom specijalizacijom internističke onkologije. S kakvim ste se vi slučajima susretali na KBC u Zagreb? Pa joj, mogu reći stvarno, kao što je Ivona rekla, nema čega nije bilo. Ja? Bilo je od zapravo žestokih antivaksera, rasprava. Bilo je, nažalost, smrtnih ishoda kod nekih naših bolesnika koji možda će netko kad gleda grubu statistiku reći on je bio onkološki bolesnik pa bi tako i tako umro i što ima veze, s čime su mnogi ljudi banalizirali ovo. Ali gledajte, ti neki naši bolesnici ne bi tada umrli od svoje onkološke bolesti nego možda za 2-3 godine. Tako da je to zapravo bilo jako teško i obiteljima, a i meni. Meni je bilo strašno kad mi je sin od jedne moje bolesnice javio da je ona u roku 3 dana preminula od COVID infekcije, a koja je tjedan dana bila prije toga kod mene. I tako, bilo je zapravo vrlo emotivnih situacija, bilo je izazovno. Tražilo je od nas sviju da se zapravo jako prilagođavamo. Jedno vrijeme je tražilo da zapravo non-stop čitamo. Ono što je meni tad bio nekakav možda najveći izazov je bio radiš cijeli dan, dođeš doma. Doma su djeca koji su online nastavi, a onda navečer zapravo manijakalno čitaš, tražiš rješenja, gledaš smiješ li dati tu terapiju, hoćeš odgoditi, hoćeš smanjiti dozu, hoćeš dati neku dodatno suportivno liječenje, pratiš te smjernice. Publiciranje svega tih novih spoznaja je onako išlo kao nekakva, ja bih rekla, lavina. To je bila ono erupcija vulkana. Znači, hrpa radova, to je trebalo probrati od toga što valja, što ne valja. Moram reći da kažem da čak činjenica da smo bili kritični prema nekim preporukama koje su se javile u početku i koji su rekle, recimo, nemojte uvoditi CDK4-6 inhibitor u pandemiji, kao pričekajte s tim. Mi to nismo napravili jer smo imali već bolesnice koje su bile na tim lijekovima i koje su zapravo dobro prošle kroz COVID infekciju. I moram reći da ponekad je možda se važnije bilo osloniti na vlastito iskustvo nego možda slušati neke preporuke koje su možda i bile prenormirane. Sad, naravno, to je lako reći iz ove pozicije, ali nekako smo nastojali ići ono baš slučaj po slučaj, individualizirano, procijeniti bolesnicu, bolesnika, obitelj, mogućnosti dolaska, ili živi u Zagrebu pa može doći ako se nešto dogodi, ili živi 200 km dalje pa možda će imati ograničenje. Sjećate se, kad oni nisu zapravo između županija, jednostavno se moglo putovati. Sve smo to nekako sad zaboravili i potisnuli. Sad smo u jednom dobrom dijelu pandemije. Ono što je dobro da smo nekako naučili, ja bih rekla, dobre stvari koje su se izrodile u pandemiji silom prilika su nas sada potjerale na neki način. Sada nam je svima normalno da možemo prisustvovati webinaru s ljudima diljem svijeta. Prije smo nekako imali otpor prema tome. Naravno da je uživo uvijek ljepše. Ali pandemija je otvorila brojne mogućnosti suradnje međunarodne kolaboracija. Naravno, donijela je jako puno problema i, nažalost, mi znamo koji smo ceh u Hrvatskoj platili. Ono što mislim da možda moramo iznositi i mi kao liječnici, biti odgovorni prema porukama koje dajemo u javnosti. Ja bih rekla ono, još jedna poruka, ono kad se smisli nesretni slogan, misli na druge, cijepi se. Ja bih ga kod nas pretvorila definitivno. Čovjek 21. stoljeća je sebičan čovjek i trebalo je biti misli na sebe, cijepi se, nas štiti zapravo najviše nas od tih
Naravno, tu su svi naši drugi obiteljski strahovi. Znači, s jedne strane se bojiš da identificiraš svog bolesnika. Bojiš se toga, timovi su bili, naši multidisciplinarni timovi su bili online, jer mi se nismo smjeli okupiti u isto vrijeme na istom mjestu, jer ako je netko od nas pozitivan, u izolaciji će završiti svi prije cijepiva. Tako da smo vodili računa o tome da ne ispadne cijeli kolektiv. To je jako važno, to je bilo odgovorno. Trebalo je moći reći ne, nećemo raditi nikakvu proslavu jer si ti slavio, ne znam, 50. rođendan, ne znam što. Jer ako se mi svi skupimo na jednom mjestu, moglo se dogoditi zaista da smo svi ispali i postali jednostavno cijeli kolektiv nedostupan svojim bolesnicima. Onda naši stariji roditelji koji također strah, hoćeš li inficirati mamu, tatu, sve krvu. Jeste li se usručavali od tih posjeta? Dakle? Pa gledajte, nastojala sam zapravo prije recijepljenja, zapravo biti nekakve mjere predostrožnosti. Mislim, imam tatu koji ima 86 godina, koji je, ajmo reći, prebolio dva raka. Kad je išli njemu, onda bismo nastojali nekako da, mislim, živi dalje, ali bi nastojali recimo da djeca budu par dana van škole, ako su inkubaciji, da se nešto pokaže. Znate, prije recijepiva je malo priča bila drugačija. Cijepljenje nam je donijelo nekakvu određenu sigurnost, ali moram reći da nam je možda najveću sigurnost donio Omikron, koji je otišao, ajmo reći, u manje opasan soj. I mogu reći da sad nekako ipak svi živimo relaksiranije, ali što je rekla Ivona, pandemija je bila zahtjevna na brojnim poljima i tek sad onako čovjek osjeti da smo se svi od toga dosta umorili. Jesmo sigurno, no imate li možda neke podatke, primjerice, koji je postotak teških oblika bolesti COVID-19 kod onkoloških bolesnika i koji je postotak preživljenja? Pa gledajte ovako, ono što mi znamo, recimo da hemato-onkološki bolesnici, znači bolesnici sa hematološkim neoplazmama su imali najveću smrtnost. Pogotovo neki koji su primali terapiju koja je usmjerena na B stanica, one koje proizvode protutijela, i tu je smrtnost znala biti čak kod nekih grupa pacijenata i do 30% svaki treći. Teško je reći sad ukupno, jer moji bolesnici konkretno su se od COVID-a liječili diljem Hrvatske. Ja sam za neke saznala naknadno. Nekad bi mi kolege javili iz Dubrovnika taj ta bolesnica na respiratoru u Dubrovniku, pa neki su se izvukli. Imali su nešto loše ishode, ja vam ne mogu reći točno koliko, jer gledajte, oni su zaista liječeni po cijeloj Hrvatskoj. Bilo je ljudi koji su uz onkološku terapiju prošli blage oblike bolesti, ali mislim da nam je najveću štetu zapravo napravio taj nesretni Delta val, gdje je zaista onako bilo i napučeno zdravstvenog sustava, prenapregnutost osoblja, tad zapravo je još mali postotak populacije bio cijepljen i tu je zapravo bilo važno ih stimulirati da se cijepe. Jeste li vi, kako ste svoje pacijente potaknuli na cijepljenje? Jeste li im govorili koliko je važno cijepiti se protiv COVID-a, a s druge strane tu je i cijepivo protiv gripe, pneumokoknih bolesti? Znaju li da se mogu cijepiti? Znaju li da je besplatno? Pa naši bolesnici u principu starija populacija koja je barem u urbanim sredinama se cijepila često protiv gripe. Ono što je bilo često pitanje, kad ću se cijepiti protiv gripe, koji razmak i tako. To se zapravo vrlo brzo savladalo. Činjenica jest da je poruke koje su dolazile iz dijela medija, ajmo reći, danas je internet široko dostupan i jako puno lažnih informacija se širilo i to je napravilo veliku štetu kampanje cijepljenja. Drugo, tome se nekako davala glas ljudi koji su govorili neutemeljene stvari. Ja sam svima iskreno pacijentima rekla da je cijepivo kojem ne znamo dovoljno, ali da mi nemamo sad nekog izbora. Ja sam im rekla, ja sam se cijepila. Preporučila sam mami, tati, sve krvi. Razumijete? Svojim najbližim. Mužu. Znači, ja bi im rekla onako kako sam ja učinila. Jel? I mislim da je većina liječnika i sama činjenica da je preko, znači gotovo 100% liječnika na našoj klinici bilo cijepljeno, utjecalo također i da se cijepe naši bolesnici. Ali naravno imali smo tu dosta iznimaka, tvrdoglavosti i sad, znači kod ljudi koji se nisu cijepili, kojima je supružnik preminuo, bio na respiratoru i sad ja njih ponovno stimuliram, kažem ajde dobro sad, ali do jeseni razmislite. Treba zapravo pokušati ljude potaknuti, ali nema smisla ljude, ne znam, vrijeđati, kak bi rekla, izolirati, stigmatizirati zbog toga, jer svatko ide iz nekih svojih predrasuda. Netko je zaista možda imao u obitelji. Mi ne smijemo reći da nema nuspojava. Jasno. Nema cijepiva bez nuspojava. I ne smijemo reći ovo cijepivo nema nuspojava. A poruke su se nekad možda u eteru davale onako, ja bih rekla, baš olako. Ja? Mislim da treba biti iskren. Prvenstveno mislim da treba biti iskren. Ne sam iskreno znala njima reći ne znam. Oni pitaju koliko traje zaštita. Ne znam, vidjet ćemo. Cijepljenje protiv pneumokoka savjetujete li? Pa to se savjetuje sigurno određenim bolesnicima.
Znači, hematološki bolesnici se u principu, ljudi koji se liječe limfoma, oni se cijepe protiv tih inkapsuliranih bakterija. Ovi naši standardno stariji, onako preporuke su isto ono, djeca ili stariji, ali u načelu kod onkoloških solidnih tumora ta preporuka nije toliko, ali čvrsta protiv gripe za stariju populaciju. Također da i djecu do 2. Naravno, uvijek su drugačiji pacijenti s karcinomom pluća koji su skloni tim infekcijama, recimo. Naši bolesnici u principu, oni koji su se uvijek cijepili, oni vam se cijepe i sad. Oni koji se cijepe protiv gripe i sve ovo koji se cijepe su se cijepili protiv COVID-a. Docentice Ramljak, ili vi želite nešto dodati oko ovog cijepljenja još? Pa ne, evo, sve, mislim, Natalija, ja se uvijek slažemo i uvijek isto mislimo, bez ikakvih dogovora. Dakle, što ona kaže, to je isto moje mišljenje, mislim da je i vice versa. Dakle, nikakvo ubjeđivanje, svojim primjerom kažeš iskreno, kao što je ona rekla, tako i tako. Ako me pitaš, to je moj odgovor, a ti odlučiš što ćeš dalje. Dakle, ono što je stvarno bilo, važni su nam bili ti pacijenti koji pate od respiratornih bolesti, mm-hmm, i respiratorni karcinomi i hemato-onkološke. Dakle, oni su bili, zaista ovo što je profesorica rekla, mogli su platiti i vjerojatno su platili najveći ceh te bolesti. Magistra Poljak, vratimo se mi na mentalno zdravlje onkoloških bolesnika. Dakle, komu se oni mogu obratiti za pomoć ako osjećaju zabrinutost, strah ili bilo koji od ovih simptoma? Naravno da ću ja s klinike za onkologiju KBC-a Zagreb reći k meni, ali isto tako nemam ja kapaciteta za uzeti apsolutno svakog onkološkog bolesnika u Hrvatskoj. Na KBC-u Zagreb, također na klinici za ženske bolesti i porode postoji kolegica, na klinici za hematologiju postoji kolegica, postoji kod nas i klinika za psihološku medicinu. To je što se tiče samo KBC-a Zagreb. Svaka velika bolnica, svaki bolnički centar ima službu psihologa. Da li je ona nužno vezana uz onkologiju, to nije uvijek slučaj, ali oni postoje. Druga stvar je, udruge pacijenata, bolesnika postoje koje redovito organiziraju psihološku podršku jer se zna koliko je ona važna za onkološke bolesnike. Te je također za vrijeme COVID-a Nastavni zavod za javno zdravstvo organizirao telefone psihološke podrške i Hrvatska psihološka komora i društvo su organizirali zajedno sa županijskim društvima psihologa 25 telefonskih linija koje su radile od 0 do 24 gdje su bili educirani psiholozi za stalnu pomoć preko telefona. Tako da za ljude koji žele, koji imaju potrebu obratiti se psihologu, nas uvijek ima. Ono što je vrlo često problem je da se ljudi vrlo kasno za to odluče. Mislim da to i docentica Dedić zna, da vrlo često onkolog preporuči bolesniku da ode psihologu, ali onda prođu još mjeseci i mjeseci, a mnogi od njih se na kraju uopće niti ne odluče na taj korak. Tako da, evo, moja bi poruka nekako bila da svako ko osjeća bilo kakvu potrebu, bilo kakvu tegobu, da se obrati psihologu, da naprosto vidi. Moguće da će to biti jedna seansa, jedan vrlo kratki psihoedukativni razgovor, a nekad će zaista biti potrebna i terapija, ali to je nešto što ne bi bilo loše napraviti za sebe. Može li ih se možda još nekako potaknuti da se jave da bude bez stigmatizacije? Pa ne bih ja ni rekla da je sad neka stigmatizacija. Mm-hmm. Mislim da je pogotovo kod nas na klin... Zašto se ne javljaju, zašto oklijevaju? Iz nekakvih osobnih razloga, iz nekakvog vjerovanja mogu ja to sam. I to je onaj dio koji ja uvijek kažem, i sada ćete sami. Dakle, i nakon tog razgovora sa psihologom osoba će to sama napraviti. Samo će joj neko dati alate kako. Može pokazati kako drugačije misliti. Što napraviti i kako zapravo se umiriti u nekim situacijama koje mogu biti vrlo, vrlo tjeskobne. Tako da na kraju dana kada gledate, svaka osoba koja se nosi sa nekakvim psihološkim poteškoćama to rješava sama, bez obzira na izvor informacija koje dobiva da si pomogne. Spomenuli ste i ove telefonske linije i sve mogućnosti koje su bile za vrijeme pandemije. Imate li možda neke podatke kakav je bio odaziv? Jesu li se ljudi javljali? Jesu li znali da postoji toliko telefonskih linija, primjerice, sa pomoći? Znali jesu. Dobro. Ja sad nemam točne podatke koliko. Ono što ja znam, kako sam ja bila jedno vrijeme na tim linijama, dakle, ljudi su zvali. Odaziva je bilo, ljudi su puno zvali. Kako je bilo 25 telefona, ne mogu sad točno reći koliko. Potrebe je bilo, pogotovo i nakon potresa koji su bili. Potrebe je puno bilo, tako da je onda i odaziva bilo. Docentice Ramlja, kako je izgledala psihološka pomoć Udruge Europa Dona? Dakle, kako je bila organizirana? Je li bila organizirana? Je bila je cijelo vrijeme organizirana. Velim si, nam je trebalo malo da se zbrojimo i nekako napravimo hodogram što ćemo i kako ćemo. Mi imamo našu psihologicu.
koja je bila naravno na raspolaganju telefonom uvijek, ali imali smo i ta nekakva Zoom predavanja, okupljanja, gdje smo mogli isto tako, odnosno pacijentice su mogle s njom razgovarati i razmijeniti mišljenja, educirati se i tako. Ali ono što možda isto treba napomenuti, mi govorimo o pacijentima i njima naravno treba psihološka pomoć, međutim, ono što je meni jako, jako teško je to da mi kao zdravstveni djelatnici to nemamo. A nama jednako tako treba, jer mi smo jednako tako i iscrpljeni i potrošeni i jednostavno stvari su se promijenile. I za nas se misli da smo mi od kamena, od čelika, da je to sve tako, ali mislim da to i nama treba. Kako pacijenti to ponekad ne vole priznat, ne vole priznat niti moje kolege, ali ja svakako mislim da bi bile potrebne organizirane psihološke pomoći za nas. Slažete li se i vi sada? Ivona zna, smo dolazili Ivona. Ne smijem ja puno reći, ja ne znam čuvati povjerljivost. Mi imamo mogućnost doći našoj Ivoni i to je zapravo jako lijepo. Dakle, dolaze i djelatnici uz pacijente. Da. Spomenuli ste bili maske, koliko vam je, možda jeste neke pacijente vidjeli te kad su se skinile maske prvi put, koliko je to teško bilo dok vam dođu u ordinaciju i onda zapravo ni ne vidite, nemate taj prvi pravi kontakt s pacijentom. A znate šta, gledajte, to je zapravo jako otežalo komunikaciju. Možda u tom trenutku kad su one uvedene kao obveza, mi o tome nismo previše razmišljali, su nam se maske čine najmanji problem. A sad ću vam ilustrirati jedan primjer. Znači, bolesnica koju sam ja dobila u pandemiji je, znači, dođe kod mene prvi put s maskom. Ja sam maskirana, ona je maskirana. Ja njoj skinem masku, ono kratko da joj pogledam, ne znam, lice, usnu šupljinu, vrlo kratko za taj pregled i vratim joj masku. I sad se događa da ona dolazi nekakve kontrole to i većinu vremena, 90% vremena, sam ja nju vidjela s maskom, a ona mene nije vidjela nikad bez maske. I sada, prije 3 dana, sretnemo se ona i ja u Milleru na trgu. I ja gledam onako između polica, je li to ova moja pacijentica? Ali ona gleda mene, ali mi nismo više sigurne. Znate, ja znam ime, prezime, sve znam, godišnje, sve znam o njoj, ali nisam 100% sigurna da li je to ona bez maske. I onda se nekako nasmijemo jedna drugoj i zaključimo, ona zaključi da sam to ja zaključim da je to ona i krenemo se smijati zašto je to tako. I shvatimo da je to zapravo jer smo obje skinule maske. Zapravo su onkološki pacijenti možda imali nekakvu vrstu dvostruke izolacije ili otuđenosti, najprije primarno zbog svoje bolesti, a onda još i ta pandemija. Koliko im je to bilo teško? Dakle, još jedan udarac, još jedna izolacija. Pa jako teško. To se vidjelo da su, jednostavno pacijenti su sami u tom kontaktu s nama ste vidjeli da su bili više preplašeni, više onako stisnuti, sa većom potrebom za psihološkom potporom. Sa većom potrebom da mi tamo, kad su napokon izašli iz kuće, čavrljamo o nekim drugim stvarima. Što je rekao unuk od jedne moje vremešne pacijentice, on sad njoj govori, ti ideš toj doktorici samo zato da bi ti nju pitala kako su njena djeca. Onda smo mi rekli, da, ali to je isto dio naše terapije. Ili da ja nju pitam kako je ta njena unučar. Zanimljivo zapravo da je ta potreba za nekakvim dodatnim sitnim razgovorima uz onaj stručni dio zapravo imam osjećaj da su oni pomagali nama i mi njima. Sa tim nekim pričama mimo pandemije, mimo bolesti, onako, bez veze, čavljeli da smo. Jel se slažete? Koliko je više posla bilo? Bilo je više posla i to je ta zapravo potreba za kontaktom. Mi smo ljudi socijalna bića. Nama je potreban kontakt s drugim ljudima. I evo, nadam se da će ga sad biti više, da ćemo se malo ipak opustiti i evo, imati više ovakvih druženja u živo. Bilo je više posla, bilo je više potrebe za vrijeme COVID-a, što je nekako očekivano i logično. I nadam se da smo uspjeli pokriti bar dio psiholoških potreba naših bolesnika, a postoji brojna mjesta na koji su se oni mogli javiti, pa se nadam da je taj dio pokriven koliko je mogao biti. Ali kažem, nema vam tog psihologa koji može nadomjestiti obitelj, koji može nadomjestiti prijatelje, koji može nadomjestiti zdravlje u krajnjoj liniji. Mislite li da će se u konačnici možda posljedice pojaviti još za godinu ili dvije nakon svega ovoga? Pa predviđanja kažu da će zapravo biti veći postotak anksioznih poremećaja, bit će poremećaja iz kruga posttraumatskog stresnog poremećaja i opsesivno-kompulzivnog. To je nešto što očekujemo, nije da se tome nadamo, ali nešto što definitivno očekujemo, vidjet ćemo. Za sad istraživanja kažu da zapravo možemo očekivati taj smjer. Važno da se o tome govori i da se ljudi javljaju na vrijeme. Hvala vam, sad ću vas moliti za zaključne riječi, izvolite prvi. Pa evo, meni je stvarno zaista drago što smo ovo organizirali, što smo počeli i nastavljamo u biti kontinuitet razgovora o onkološkim pacijenticama u sklopu pandemije.
Drago mi je da dolazimo do nekakvih zaključaka i da možemo poslati snažnu poruku našim pacijentima da oni nisu zaboravljeni, da mi cijelo vrijeme o njima mislimo i da isto tako strahujemo od eventualnih posljedica, što će biti kada ovo sve prođe, koliki će broj pacijenata, koliki je broj pacijenata neotkriven u ovoj pandemiji, koliko nam je bitna psihološka pomoć. Možda prije toga nismo, prije te pandemije nismo toliko pričali o tome. Međutim, to je stvarno sad došlo do jednog nivoa kada shvaćamo kao i razvijene zemlje da je to neophodno i da zapravo jako, jako, jako značajna je psihološka pomoć i obitelji, prijatelji i kafana. Za otvoriti dušu. Da, da. Izvolite. Evo, rekla bi također isto, ali koji i moje su panelistice, zapravo da je ono poruka onkološkim bolesnicima da smo svi u ovome zajedno, da mi ne znamo puno više od njih. Dakle, sve ono što se zna se može pročitati ipak, jeli, i u novinama i na internetu, one nekakve temeljne činjenice o pandemiji, da moramo sad iskoristiti ovo vrijeme povoljne epidemiološke situacije i za druženja, putovanja koliko se može, da moramo se pokušati relaksirati. Da ne znamo što nam nosi jesen, nadamo se da će situacija ostati ovako povoljna ili ako će se pogoršati da će to biti minimalno, ali mislim da jednostavno smo zajedno u tome, da ćemo se zajedno boriti sa, ne daj Bože, nekim idućim valom i da mislim da ono što je važno reći, da više vjerujemo da neće biti onakvih velikih zatvaranja, da neće biti nikakvih odgađanja, da neće biti uskrate preventivnih programa, ali znači screening programa, jer evo, mi ćemo tek sada, ono što je Vesna rekla, mi ćemo tek sada vidjeti koliko štete je učinjeno na početku uslijed restrikcija dolazaka u zdravstvene ustanove, ali i straha bolesnika. Kad su i mogli doći, neki su se bojali doći. Koliko je zapravo važno, to ste nekoliko puta rekli, kad se nešto ne zna, da priznate i pacijentu i kažete ne znam, ali ja bih to napravio tako, ja ću to napraviti tako. Mislim da je to jako važno. Jer pacijent zapravo mislim da u svakom odnosu, jel, nekakvom odnosu se zapravo neiskrenost prepozna. I zašto bi pacijent ne bi prepoznao da mu ja lažem, da znam nešto što ne znam. Mislim da ovdje iskreno reći, ja iskreno sad, mene mnogi pitaju, šta ti misliš, kako ti predviđaš, kakva će biti jesen? Ja kažem, ne znam. Nadam se da će biti bolja nego prošla. Izvolite. Evo, meni je izuzetna čast biti danas s vama ovdje i pričati o psihološkom zdravlju onkoloških bolesnika, jer to je nešto čime se ja zapravo svakodnevno bavim. Ono što bi ja nekako kao poruku voljela proslijediti je da jesu sada mjere blaže i važno je biti u socijalnim aktivnostima, družite se, izlazite, ali uvijek pazite na sebe. Brinite o sebi, o svojim potrebama, ne samo tjelesnima, već i psihološkima. Pitajte se redovito kako sam, što mi treba. I zapravo znajte da taj dio pitat sebe što se događa sa mnom, s mojim tijelom, je nekakav prvi signal za nekakvu akciju prema zdravlju. Bez ustručavanja, dakle, prema apsolutno sebi samo. Mi uvijek ste na raspolaganju, u principu rekli ste koliko je i otvorenih linija i grupa za javice. Da, uvijek postoje psihološke podrške na različitim mjestima. Ne treba to biti nužno u bolnici, ne treba to biti čak ni u zdravstvenom sustavu, ali nekako da znate da je mentalno zdravlje važno kao i tjelesno. To neka bude poruka s kojom ćemo završiti. Hvala vam puno. Može jedan pljesak za panelistice danas. Dakle, glavna tema danas je bila kako se onkološki bolesnici nose s promjenama koje je donijela pandemija, koliko je ta sva dugotrajna izolacija utjecala na njihovo mentalno zdravlje. Čuli smo kome se mogu obratiti za pomoć, ali isto tako naglasili smo i važnost prevencije u sprječavanju virusnih i bakterijskih respiratornih bolesti koje mogu biti kobne za onkološke bolesnike, ali svakako i za sve druge. Hvala vam još jednom.